Projekat priključenja mjesne zajednice Brka na gradski vodovod konačno je završen. Tim povodom gradonačelnik Brčko-distrikta Esed Kadrić i šef odjeljenja za komunalne poslove Majazudin Vehabović obišli su realizovane radove na projektu izgradnje infrastrukture u industrijskoj zoni Megavarn i povezivanje naselja Brka na gradski vodovodni sistem. Pripumpna stanica u ovoj mjesnoj zajednici sadrži tri pumpe po 7,5 kW, što znači da svaka pumpa pojedinačno može da gura 6,5 litara vode u sekundi. Projektovana vrijednost za potrošnju vode u mjesnoj zajednici Brka za narednih 20 i više godine negdje oko 11 litara u sekundi i možemo to obezbijediti bez problema. Ako bude bilo potrebno, možemo i veće količine. Ovaj puta Brka dugoročno i kontinuirano rješena sa problemom saniranja vode vodom, znači naredna sezona bit će bez problema. Ako se ne bi desilo nešto totalno nepredviđeno na teritoriji Brčkog distrikta, znači kad god ima grad vodu, imaće i građani mjesne zajednice Brka. U narednom periodu preko 3000 stanovnika ove mjesne zajednice imaće redovno snabdijevanje vodom. Mislim da možemo biti svi skupa zadovoljni da je ovo što, do sada što smo uradili i što ćemo, ako Bog da, u nastavku našeg mandata biti na zadovoljstvo svih građana kada je pitanje vodosnabdijevanje. Ukupna vrijednost izvedenih radova iznosi oko 409.000 konvertibilnih maraka.